Mislila sam da radi prekovremeno iz navike. Nisam znala da svake noći, dok ja spavam, ide na drugi posao koji je krila od svih. Čistila je kancelarije od ponoći do 6 ujutro. 3 godine. Saznala sam tek kad je završila u bolnici od iscrpljenosti i doktor rekao: ovo tijelo je dugo radilo na granici. Sjela sam pored njenog kreveta i shvatila koliko sam bila slijepa. I znaš šta je najteže u svemu tome? Nije to što nisam znala. Nije to što mi nije rekla. Najteže je to što sam, da si me pitala u tim godinama, rekla da poznajem svoju majku. Rekla bih ti kako je, opisala bih ti njene navike, njene stavove, njene strahove. Bila bih sigurna u svaki odgovor. A nije mi ni na kraj pameti palo da ta žena, za kojom sam mislila da znam sve, svake noći dok ja spavam, briše stolove u tuđim uredima da bi meni bila lakša sudbina. Ova priča ima više od jedne tajne. Ona tajna o noćnom poslu je ona koju sam saznala u bolnici. Ali postoji još jedna tajna, ona koja se krila iza te i koju sam saznala tek kad sam imala hrabrosti da sjednem s mamom i da je zaista pitam. I ta druga tajna, ona je ono zbog čega ti pričam cijelu ovu priču, jer bez nje ostaje samo priča o žrtvi, a s njom postaje priča o nečemu mnogo dubljem i važnijem. Ali da krenemo redom. Jer priče koje vrijede ne počinju na kraju. Imam 37 godina. Moja mama ima 64. Živimo u istom gradu, vidimo se redovno, razgovaramo više nego što razgovaraju mnoge majke i kćerke naše generacije. Bar sam tako mislila. Bar sam tako procjenjivala kvalitetu tog odnosa, po učestalosti, po dužini razgovora, po tome koliko puta se smijemo za stolom. Nisam mjerila po dubini. Nisam znala da to treba mjeriti. Sve je počelo 10 godina ranije, kad sam imala 27. Bila sam u periodu koji s ove distance mogu nazvati slobodnim padom, mada sam ga tada živjela kao avanturu. Imala sam posao koji nije bio stabilan, vezu koja nije bila zdrava i navike trošenja koje su bile mnogo glasnije od prihoda koji su ih trebali pratiti. Kreditna kartica je bila laka solucija za problem koji nisam htjela imenovati. Uzimala sam malo tu, malo tamo, za stvari koje su mi se tada činile neophodnim, a koje danas, kad ih pokušam da se sjetim, jedva mogu nazvati neophodnim. Nova garderoba, jer sam bila nesretna i kupovina je punila kratke rupe u tom nezadovoljstvu. Izlasci jer nisam htjela biti samo u stanu s vlastitim mislima. Putovanje jer sam mislila da geografska promjena može nadomjestiti unutarnju promjenu. I tako, polako, korak po korak, narasao je dug koji me je prestravilo kad sam jednog jutra sjela i zbrala sve. Broj koji sam vidjela na papiru, kad sam ga napisala jednom, bio je broj koji je izgledao kao tuđ, kao nemoguć, kao greška u računanju. Ali nije bila greška. Rekla sam mami. Nisam joj rekla sve odjednom i nisam je pitala za pomoć. Rekla sam joj da imam problem s dugom, bez detalja, više kao neku vrstu priznavanja nego kao traženje pomoći. Mama je bila tiha dok sam pričala. Pitala je koliko. Rekla sam joj broj. Bila je tiha još malo. A onda je rekla, snaći ćemo se. Ja sam tu rečenicu prihvatila kao ono što sam htjela da čujem, kao utjehu, kao roditeljsko uvjeravanje da situacija nije tako strašna. Nisam je prihvatila kao plan. Nisam shvatila da ona u toj rečenici snaći ćemo se ne misli na mene i nju zajedno, nego na nju, koja će se snaći umjesto mene. Jer to je, saznala sam tek u bolnici, bio dogovor koji je napravila sama sa sobom te noći, dok sam ja otišla kući i nastavila s životom koji se nije puno promijenio. A mama je te iste noći počela da planira kako će skupiti novac kojeg nije imala. Da te ne ostavim sada da čekaš predugo, da najavim nešto što ćeš čuti za koji minut, o tome šta je mama uradila u prvim danima nakon tog razgovora i o tome kako mi je to ostalo potpuno nevidljivo čak i dok sam je viđala redovno. To je nešto što mi je, kad sam to razumjela, reklo sve o tome koliko malo vidimo ljude koje smatramo da poznajemo. Mama ima penziju. Nije mala, ali nije ni velika, takve su balkanske penzije, dovoljne za život, ali ne i za slobodu. Uz penziju radila je i pola radnog vremena u jednoj maloj apoteci, posao koji je imala godinama i koji joj je davao strukturu dana i dodatni prihod koji je bio skroman ali stalan. Taj skromni ali stalni prihod nije bio ni blizu dovoljnog da pokrije dug koji je bio moj ali koji je ona u svojoj glavi transformirala u naš.
U problem koji će ona riješiti jer sam ja njeno dijete i jer ona, koliko ja znam, nikad u životu nije mogla mirno gledati moje probleme, a ne pokušati ih riješiti. To sam znala za nju. Znala sam da je takva. I ta moja informacija o njoj, ta slika o majci koja uvijek pomaže, bila je upravo razlog zbog kojeg nisam pitala. Jer kad znaš da će netko pomoći ako pitaš, naučiš ne pitati, da ih ne opterećuješ. Ali problem je što ti koji pomažu ne čekaju da ih pitaš. Oni pomažu bez pitanja i ti to ne vidiš jer nisi pitala i ne misliš da se nešto dešava. Nikad nisam ni pomislila da nešto dešava. A dešavalo se svake noći, 3 godine za redom. Ostani sa mnom, jer upravo dolazimo do dijela priče koji je najtužniji i najvažniji, dijela o tome kako su izgledale te 3 godine maminog noćnog rada i što je ona u tom periodu osjećala, ali nikad nije rekla. I molim te, ako ovo slušaš i osjećaš da te priča pogađa, pretplati se na kanal, jer ovdje govorimo istine o majkama i kćerkama, o žrtvama koji se ne vide i o ljubavi koja nema granicu. I svaka osoba koja se pridruži ovom razgovoru čini ga dragocjenijim za sve nas. Hvala ti što si tu. Dakle, kako je izgledalo? Mama je, kako sam saznala od tetke koja je jedina znala i koja mi je ispričala detalje dok je mama još bila u bolnici i nije mogla sama pričati, kontaktirala agenciju za čišćenje poslovnih prostora. Prijavila se. Prošla intervju. Dobila posao. Posao je bio noćna smjena. Od ponoći do 6 ujutro. 5 ili 6 noći tjedno, ovisno o tome koliko je ugovora agencija imala u određenom tjednu. Plaćeno po satu, ne bogato, ali dovoljno da uz penziju i pola radnog vremena u apoteci napravi razliku. I ona je radila. Svake noći. Dok sam ja spavala, dok sam živjela životom koji se nije mnogo promijenio, dok sam se čak ponekad žalila na umor od posla koji je trajao 8 sati, moja mama je odlazila u ponoć, vozila se autobusom jer auto nije imala, ulazila u prazne poslovne zgrade, čistila ured za uredom i vraćala se kući u 6 ujutru. A u 7:30 bila je u apoteci na pola radnog vremena. I izgledala je normalno. I razgovarala je normalno. I nije mi ništa rekla. Viđale smo se u tom periodu 1 ili 2 puta tjedno. Dolazila je ka meni ili sam ja dolazila ka njoj. Kuhale smo kafu. Pričale o svakodnevnici. Mama je izgledala umorno, ali je mamino umorno oduvijek izgledalo umorno jer je oduvijek previše radila i ja to nisam prepoznavala kao signal nego kao njenu konstantu. Jednom sam joj rekla, izgledaš umornije nego obično. Rekla je, pa starije godine, znaš. Nasmijala se. Promijenile smo temu. Jednom je otkazala naš dogovoreni ručak u nedjelju i rekla da nije dobro, da je glava boli. Pitala sam je treba li joj nešto. Rekla je da ne treba, da će joj proći. Prošlo je. Nastavile smo dalje. Jednom me je zvala u subotu ujutru i glas joj je zvučao neobično, onako prigušeno i tiho na način koji nije bio njezin uobičajeni glas. Pitala sam je što je. Rekla je ništa, samo sam malo pospana. Prihvatila sam to. Nastavile smo razgovor o nečemu drugome. 3 godine takvih trenutaka. 3 godine malih signala koje sam svaki put tumačila benigno, jer mi u glavi nije bila slika koja bi ih drugačije tumačila. A slika je bila tu, cijelo vrijeme, samo je nisam vidjela jer nisam tražila. Bolnica se desila u januaru, 3 godine i 3 mjeseca nakon onog razgovora o dugu. Tetka me je nazvala. Rekla mi je da je mama odvezena hitnom. Rekla mi je, nemoj se plašiti, ali hitna je bila neophodna. Vozila sam se do bolnice s onim osjećajem koji poznaju svi koji su dobili taj poziv, osjećajem u kojemu se tijelo zna voziti, ali mozak je negdje drugdje, u nekim prostorima između straha i molitve i pokušaja da ostane hladnokrvan. Mama je bila budna kad sam ušla. Bljedunjava, s infuzijom u ruci, ali budna i relativno mirna na onaj specifično balkanski majčinski način, onaj koji znači ja sam ok, nemoj se uzrujavati. Doktor mi je rekao ono što sam ti navela na početku. Ovo tijelo je dugo radilo na granici. Srce, tlak, izrazita iscrpljenost, simptomi koji su bili prisutni vjerovatno dulje nego što se mami činilo da jesu ili koje je ona ignorirala. Jer ne možeš ići k doktoru noću kad briše urednike i danju kad radiš u apoteci i pokušavaš izgledati normalno.
Pitala sam doktora koliko je dugo to trajalo. Rekao je da mu je teško dati tačnu procjenu, ali da simptomi govore o dužem periodu opterećenja. Rekao je, vaša majka je čvrsta žena, ali i čvrste žene imaju granicu. Sjedila sam pored njenog kreveta. Tetka je izašla da uzme kafu. I tada, u toj tišini bolničke sobe, pitala sam mamu jedno jedino pitanje. Mama, što se dešavalo? I ona, prvi put u 3 godine, rekla mi je. Ne odmah sve. Prvo me je gledala dugo, onim majčinskim pogledom koji mjeri koliko si spreman čuti, i onda je polako počela. Ispričala mi je o agenciji. O noćnoj smjeni. O autobusu u ponoć. O praznim uredima koji su imali svaki svoju rutinu čišćenja koju je naučila napamet. O tome kako je prve noći mislila da neće moći, da je prestari pretijelo za takav posao. Ta rečenica. Imam obraz. 2 slova i cijeli jedan sustav vrijednosti. Cijela jedna generacija žena na Balkanu sažeta u 2 riječi. Žena ima obraz. Žena ne pokazuje koliko trpi. Žena ne dopušta djetetu da je vidi u situaciji koja bi mogla izgledati kao pad. I ja, kćerka te žene, sjela sam na plastičnu bolničku stolicu i plakala sam na jedan način koji se razlikuje od sveg drugog plakanja koje sam u životu iskusila. Plakala sam od zahvalnosti i od srama i od ljubavi i od boli i od onog specifičnog osjećaja koji nema dobro ime, a koji bih opisala ovako. Saznala sam nešto što mi je zauvijek promijenilo razumijevanje druge osobe, i ta promjena je bila i dar i teret. Jer sad kad znam, ne mogu ne znat. I ta spoznaja nosi sa sobom i nešto teže, onaj dio koji dolazi nakon tuge i zahvalnosti. Dolazi pitanje. Zašto to nije trebalo biti ovako? I što je to u meni, u načinu na koji sam živjela i razmišljala, što je napravilo prostor za ovo da se desi? To je pitanje o kojemu ću ti govoriti sad, jer u njemu je, mislim, srž cijele ove priče. Molim te, ostani sa mnom, jer ono što slijedi nije samo priča o mojoj mami i o meni. To je priča o jednoj vrsti sljepila koje možda i ti prepoznaješ u sebi, sljepila koje nije iz zle namjere nego iz nečega mnogo starijeg i dublje ukorijenjenog. I ako slušaš ovo i prepoznaješ nešto što sam te priče, molim te, pretplati se na kanal, jer ovdje gradimo jedno od rijetkih mjesta gdje se takve stvari govore bez uljepšavanja, i svaka žena koja nam se pridruži čini taj prostor jačim. Hvala ti iz sveg srca. To sljepilo ima nekoliko slojeva. I svaki sloj zaslužuje da ga imenujemo, jer jedino što imenujemo možemo i promijeniti. Prvi sloj. Uzimanje za gotovo. Kad netko uvijek bude tu, počnemo ih uzimati za gotovo. Ne iz pohlepe, ne iz zloće. Nego iz toga što mozak prestaje primjećivati konstantu. Mama je oduvijek bila tu. Mama je oduvijek pomagala. Mama je oduvijek nekako rješavala. I ta konstantna prisutnost, ta pouzdanost, postala je pozadina na kojoj sam živjela, a da je nisam gledala. Kad u sobi uvijek gori svjetlo, prestajemo zahvaljivati na svjetlosti. Primjećujemo je tek kad se ugasi. Mama se ugasila u siječnju u bolničkom krevetu i ja sam tek tada pogledala u svjetlo koje je gorjelo sve to vrijeme. Drugi sloj. Pretpostavljanje. Pretpostavljala sam da ako bi mami bila potrebna pomoć, ona bi rekla. Pretpostavljala sam da njezino ćutanje znači da je sve u redu. Pretpostavljala sam da moja slika o njoj, slika žene koja je jaka i koja se snalazi, odgovara stvarnosti. Pretpostavljanje je udobno. Udobno je ne postavljati pitanja. Udobno je vjerovati da je sve onako kako izgleda, jer ako nije, onda imamo obvezu reagirati, a obveze su zahtjevne. Ali ta udobnost ima cijenu. I tu cijenu je platila mama, u praznim uredima u 3 ujutru, s krpom u ruci i s mislima koje su, pretpostavljam, bile i o meni i o tome zašto to radi, i o nadi da ja nikad neću saznati jer bi joj bilo stidno i tužno da vidim. Treći sloj. Sram kao zapreka komunikaciji. Mama mi nije rekla zbog obraza. Ja nisam pitala zbog udobnosti. I između ta 2 mehanizma napravljeno je 3 godine prostora u kojemu se odvijalo nešto što je trebalo biti zajedničko, a ostalo je sasvim usamljeno. Sram je, na Balkanu, jedna od najmoćnijih emocija. Sramiti se znači ne kazati. Sramiti se znači nositi.
Sramiti se znači umrijeti, metaforično, a ponekad gotovo i doslovno, od onoga što si ponijela bez da si kome rekla. Mama se sramila. Sramila se da je vidim kako briše tuđe urede. Sramila se situacije u kojoj je njena kćerka napravila dug kojeg ona sad pokušava pokriti. Sramila se, mislim, i nečeg što se krije iza svega toga, nečeg što mi je rekla tek puno poslije, tjednima nakon bolnice, kad smo zajedno sjedile i kad je razgovor napokon mogao biti pravi. Rekla je: sramila sam se što ti nisam ranije rekla da si pretjerala. Što nisam rekla: dušo, zaustavi se, ovo ne možeš sebi priuštiti. Umjesto toga, čekala sam da saznaš sama, a kad si saznala, nisam rekla ništa. Riješila sam umjesto da razgovaram. I tu je, u toj rečenici, ona dublja tajna koju sam ti najavila na početku priče. Mama nije radila noćni posao samo da otplati dug. Radila je i da popravi nešto u sebi, neku njezinu krivnju, neku njezinu nesposobnost da u pravo vrijeme kaže pravu stvar. Bila je i ona, u cijeloj toj priči, neka vrsta sudionika koji je mogao nešto drugačije napraviti. Ne u smislu krivice, ne u smislu da je ona kriva za moj dug, nego u smislu da je i ona, kao i ja, imala moment u kojemu bi mogla reći nešto što nije rekla. Ja sam mogla pitati za pomoć umjesto čekati da ona sama ponudi. Ona je mogla postaviti granicu umjesto sama podnijeti teret. I ni jednoj od nas nije niko naučio ni jedno ni drugo. Jer mi, žene na Balkanu, nismo naučene da tražimo pomoć. Naučene smo da je dajemo. Naučene smo da je dajemo tiho, bez traženja zahvalnosti, bez traženja reciprociteta, i naučene smo da se stidimo kad nas situacija stavi u poziciju da je trebamo primiti. I ta pouka, ta naučena nesposobnost za traženje i za davanje s granicama, ona se prenosi s generacije na generaciju tiho i nevidljivo, kao što se prenose sve najopasnija uvjerenja. Kroz primjer, ne kroz riječima. Mama je naučila od svoje majke. Ja sam naučila od mame. I da nisam imala tu bolnicu, taj doktorov komentar, tu bolničku sobu i taj razgovor koji je uslijedio, vjerovatno bih i ja, u nekoj svojoj varijanti, radila istu. Nosila bih. Čutala bih. Imala bih obraz. Ali sada imam i nešto drugo. Imam razgovor koji se desio. Imam spoznaju koja se ne može odvratiti. I imam izbor koji ona nije imala kad je bila u mojim godinama, jer nije znala da ga ima. Izbor da prekinjem taj lanac. U tjednima nakon bolnice, dok se mama oporavljala kod mene, jer nisam je pustila da ide sama kući, dešavalo se nešto što nisam očekivala. Dešavao se razgovor. Pravi razgovor, ne onaj naš uobičajeni, korektni, ugodni razgovor uz kafu, nego razgovor koji je imao dubinu i nelagodu i momente tišine koje nismo žurile ispuniti. Mama mi je pričala o stvarima koje nikad ranije nije pričala. O svom djetinjstvu, o svojoj majci, o načinima na koje je naučila da je žrtvovanje norma i ne izuzetak. O tome kako je odrasla u sliku majčinstva kao bezuvjetne predanosti koja nema prostora za vlastite potrebe. I ja sam slušala na način na koji nisam znala slušati. Ne da bih odgovorila. Ne da bih popravila ili savjetovala. Nego da bih razumjela. I kroz to slušanje počele smo graditi nešto što u godinama korektnog i ugodnog odnosa nismo imali. Počele smo graditi intimnost koja nije zahtijevala da nitko od nas bude savršena. Mama je plakala jednom, usred jednog od tih razgovora, i nije to bila ona vrsta plakanja koja se krije. Bila je to vrsta plakanja koja sjedi za stolom i daje da je netko vidi. I ja sam je vidjela. Napokon sam je vidjela. Ne kao mamu koja je uvijek jaka. Ne kao mamu koja se uvijek snalazi. Kao ženu koja je nosila previše dugo i koja je napokon, u 7. deceniji svog života, smjela pustiti da to bude vidljivo. I ta vidljivost, ta njezina ranjivost za mojim kuhinjskim stolom, bila je, mislim, najdragocjenija stvar koju mi je ikad dala. Dragocjenija od otplate duga. Dragocjenija od svih onih ugodnih nedjelja i ugodnih kava i ugodnih razgovora koji su nam bili odnos prethodnih godina. Jer tek kroz tu ranjivost, kroz to viđenje cijele nje, a ne samo njezine uloge, počela sam da razumijem što znači zaista poznavati nekog čovjeka. Poznavati znači vidjeti i ono što skrivaju. Poznavati znači pitati dovoljno puta i na dovoljno načina da im bude jasno da smiju reći. Poznavati znači ne uzimati za gotovo. Ne pretpostavljati.
Ne mjeriti odnos po učestalosti nego po dubini. Mama je sada kući. Zdravlje joj je stabilno. Ima preporuke da smanji aktivnost, da se odmara više, da ne uzima na sebe terete koji bi trebali biti na mlađim leđima. Dug je otplaćen. Nisam znala kad se otplatio jer nisam ni znala da je mama platila. Saznala sam u bolnici da je bio završen skoro godinu ranije i da je mama nastavila raditi još nekoliko mjeseci jer je agencija imala ugovor koji je trebala ispoštovati. Nastavila je raditi i kad nije trebala. To mi je bilo, od svega što sam saznala, možda najtoplije i najtužnije istovremeno. Jer je govorilo o tome kakva je ona. Žena kojoj obaveza nije bila teret nego struktura. Žena kojoj davanje nije bio čin nego identitet. I ja, kćerka te žene, sjedim danas i razmišljam o tome što sam naslijedila od nje i što hoću da zadržim, a što hoću da promijenim. Zadržat ću predanost. Zadržat ću tu sposobnost da se pojavljuješ za ljude koje voliš, da budeš tu i kad je teško i kad je lako. Ali ne zadržavam ćutanje. Ne zadržavam obraz koji znači nositi sama. Ne zadržavam pretpostavljanje da su oni koje volim dobro samo jer mi to kažu. Pitam sad. Pitam mamu kako je i ne prihvaćam odgovor dobro kao dovoljno. Pitam dalje. Sjećate li se detalji, sjećate li se nijansi, puštam tišinu koja kaže imam vremena, pričaj mi. I ona priča. Sve više priča, jer sada zna da smije. Ako si se prepoznala u ovoj priči, bilo na mojoj strani ili na strani mame, molim te, ne odlažaj taj razgovor koji odlažeš. Nemoj čekati bolnicu. Nemoj čekati krizu. Nemoj čekati da netko završi u bolničkom krevetu da bi shvatila što si propuštala vidjeti. Pitaj. Sjedni s tom osobom. Pitaj zaista. Daj tišinu. I slušaj. Jer oni koji nas vole i koji nas nose bez da kažu, oni ne čekaju da ih pitamo. Oni čekaju samo da im pokažemo da smiju reći. Podijelite ovaj video s nekim kome mislite da bi mogao pomoći da postavi to pitanje koje odlaže. Napišite mi u komentarima jeste li imali iskustvo da ste saznali nešto o bliskoj osobi što vas je promijenilo, jer ove priče su važne i zajednički razgovor o njima pomaže svima koji slušaju i prepoznaju sebe. I hvala vam što ste ostali do kraja. Ova priča nije bila lahka za ispričati. Ali bila je potrebna.